Sinoć na kraju CD-a rekao smo kako je tužno što u sjeni loših momaka politike umiru, odlaze dobri momci ove zemlje. Smrt velikana, mala vijest. Život malih političkih miševa, velika vijest. Vahidin Musemić je jedan od najvećih sportista koje smo ikada imali. Prvi u Jugoslaviji sa Sarajevom, drugi u Evropi sa reprezentacijom Jugoslavije. To je bio samo start u osvajanju titula, a onda teška povreda i prekid karijere u godinama u kojima je tek trebalo da osvaja titule i trofeje. Vahidin je bio gospodin, nenametljiv, tih. Prvak Jugoslavije, viceprvak Evrope, gogetar, a predaleko od zvijezda. Neće. Nije htio taj život. Pokojni Slobodan Đurasović, profesor genije, napisao je sjajnu knjigu Svjetla za daljine o Vahidinu Musemiću i Mirzi Dalibašiću. Izdvojio je njih dvojicu kao dva svjetla primjera za mlade. Bio sam dječak kada sam Vahidina upoznao u Janji, lijepo mjesto na Drini kraj Bijeljine. Imao sam 7 godina, on 22. Došao da obiđe svoje, šetao se skromno i po svome. Bio je to moj prvi razgovor sa jednom zvijezdom i to kakvom, pa mi je duboko u sjećanju ostalo to kako je jednostavno razgovarao sa jednim dječakom. Pikao sam, šutao, imao lopte na terenu FK Radnik, pa smo se svi smotali kada smo skontali ko nas to gleda, Vahidin. Sticajem okolnosti, od tada ta zvijezda i taj dječak prate karijere jedan drugoga i vremenom postaju prijatelj. Zašto vam ovo pričam? Pričam vam ovo samo da bih vam potvrdio da znam o kojoj veličini i kakvom čovjeku vam govorim. Legenda kaže da je odigrao 300 utakmica i dao 300 golova. Nije se tada vodila precizna statistika. Možda je više, možda manje, ali dao bi on i više da ga teška povreda nije prerano odvela u legende. Divan, moralan, uspravan čovjek. Seju Pitića sam posljednji put vidio u Jablanici u jednom restoranu, kasno, predzoru. Ekipa Fejsa na povratku iz Podgorice, Sejna ekipa na nekom druženju u kafani. Sejo sa gitarom ovako, na ulazku u kafanu vidio nas i njegovo pitanje, koju da ti zapivam? Čuj koju, dakle, onu tvoju plavušu. Plava žena topla zima je jedna pjesma koja je obilježila jednog čovjeka. Mogao je Sejo opjevati, otpjevati i bolje pjesme i o crnim i riđim i svim ženama, ali sevdah mu to nije dao. Doslovce sevdah. On je taj sevdah živio, a od sevdaha se ne živi. On je tako odabrao. Ili je sevdah njega našao. Uporan u izboru, Dražo mu kafana i raja, od bine i publike. Duhovit na neki stari, zaboravljeni sarajevski način. Naprimjer, nisam imao iz Sarajeva. Ja sam sa baš čaršije. Čudo, pjevao je, svirao, stvarao od 14. godine. I opet sve to nekako svjesno, u sjeni, iza reflektora sa rajom, skriven među zvijezdama. Legendarni napadač fudbalskog kluba Sarajevo i bivši reprezentativac Jugoslavije Vahidin Musemić preminuo je u Sarajevu u 77. godini života. Vijest o njegovoj smrti rastužila je ljubitelje sporta u cijelom regionu, a posebno pristalice bordo boje. Spencer sa Koševa bio je primjer kako se bori za grb na dresu tokom igračke karijere i kako se odnosi prema svom klubu nakon završetka iste. Od Musemića se emotivno oprostio i najljučiji rival bordo kluba, Sarajevski željezničar. Sa grbavice su objavili čuvenu fotografiju na kojoj su Musemić, Pele i Ivica Osim. Plavi su 1969. godine odigrali prijateljsku utakmicu protiv Peleovog Santosa, a Vahidin Musemić pojačao je željezničar za ovaj meč. U dresu Sarajeva Musemić je odigrao 182 zvanične utakmice i postigao 84 gola, što ga čini petim najboljim strijelcem u historiji bordo kluba. Bio je član šampionske generacije koja je u sezoni 66-67 osvojila titulu prvaka Jugoslavije, ujedno i prvu u historiji kluba. Od popularnog Musemije oprostio se i saigrač u reprezentaciji Jugoslavije, Dragan Džajić. Mnogo mi ga je žao. Bili smo baš dobri prijatelji. Ja se sjećam i njegovog debija za Sarajevo, pa preko reprezentacije. Igrali smo dugo zajedno. Bio je i gost na jednoj utakmici Crvene zvezde, ali iznad svega je naše prijateljstvo bilo na najvišem nivou i ova vijest me baš rastužila.
Našu zemlju, ali i region, istovremeno je potresla i smrt Seada Seje Pitića, interpretatora narodne pjesme i sevdalinke. Pitić je baš kao i Musemić preminuo u Sarajevu u 77. godini života. Rođeni Sarajlija bio je jedan od ponajboljih izvođača sevdalinki, koji se 80. godina prošlog stoljeća proslavio pjesmom Plava žena, topla zima. U predratnom periodu na Skadarliji na takmičenju sa velikim zvijezdama odnio je pobjedu pjevajući tri dana i tri noći različite pjesme. Tužna vijest pogodila je poznatog kompozitora i harmonikaša Dragana Stojkovića Bosanca, koji se dirljivom porukom na društvenim mrežama oprostio od preminulog prijatelja riječima: "Posljednji pozdrav velikom prijatelju." Ministar kulture i sporta kantona Sarajevo Kenan Magoda uputio je najiskrenije izraze saučešća povodom smrti Musemića i Pitića. "Musemić je bio veliki čovjek i sportista i zadužio je ovaj grad i sve Bosance i Hercegovce. Kao ministar kulture i sporta kantona Sarajevo predlažem da se naš Vahidin Musemić ukopa u Aleji Velikana u Sarajevu. Na ovaj način odaćemo počast čovjeku čije će ime zauvijek ostati upisano zlatnim slovima u historiji fudbalskog kluba Sarajevo i bosansko-hercegovačkog fudbala. Seadov odlazak veliki je gubitak za naš grad i državu. S ponosom ćemo nositi sjećanje na njegovo djelo, glas i pjesmu s kojom nas je uveseljavao." Vahidin je kao veliki čovjek i sportista zadužio grad Sarajevo i sve Bosance i Hercegovce. Do ajena sevdaha publika istinski voljela i cijenila, kako zbog njegovog jedinstvenog glasa, tako i zbog vedrog duha kojim je osvajao mnoga srca. Dženaza namaz Vahidinu Musemiću bit će klanjana u ponedjeljak na gradskom mezarju Stadion, dok će isti dan biti ispraćen Sejo Pitić na mezarju Ravne Bakije u Sarajevu.